Djeca koja citaju Isuse u najbolje priče postaju ljudi koji misle. Omiljene dječje priče poslušajte na Mozaikovom YouTube kanalu ili potražite na www.mozaik-knjiga.hr. Hans Christian Andersen, Djevojčica sa šibicama, preveo Zoran Majković, oslikao Patricio Alejandro Agüero Marinho, Mozaik knjiga. Bila je zima, vani je padao gust snijeg i gotovo se već posve smračilo. Približavala se posljednja večer u godini. Ali unatoč strašnoj hladnoći i mraku, jedna siromašna djevojčica još uvijek je tumarala ulicama. Bila je gologlava i bosonoga. Kada je krenula od kuće imala je papuče, ali kako su pripadale njezinoj majci, djevojčici su bile prevelike pa ih je izgubila dok se sklanjala od dviju kočija koje su projurile pokraj nje. Jednu je papuču uzeo neki dječak, rekavši da će mu dobro doći kao kolijevka kad jednom bude imao dijete, a drugu više nije mogla naći. I tako je djevojčica morala nastaviti bosa, unatoč tome što su joj nožice već pomodrijele od studeni. U ruci je nosila svežanj šibica, a ostale je čuvala u džepu stare pregače. Cijelog dana nitko od nje nije kupio ni jednu šibicu, pa nije ništa zaradila. Dršćući od studeni i gladi, lutala je silno žalosna. Snježne pahuljice padale su na lijepe uvojke duge plave kose koja joj se spuštala na ramena, ali ona nije razmišljala o tome je li lijepa, ni o hladnoći koja je sve više stezala. Prozori kuća oko nje titrali su divnim svjetlima, a ulicom se širio miris gusje pečenke, pa bila je novogodišnja noć i mislila je samo o tome. Sjela je u kut između dviju kuća i podvukla noge podase, ali ništa nije pomoglo, nije ih mogla ugrijati. Bojala se otići kući jer nije prodala ni jednu šibicu i nitko joj nije dao ni novčića. Znala je da će je otac istući, a u njihovu domu i onako je bilo jednako hladno kao i na ulici. Stanovali su u potkrovlju, pa iako su najveće rupe na krovu začepili slamom i krpama, snijeg je svejedno padao, a vjetar je zviždao u sobu. Ručice su joj se gotovo ukočile od hladnoće. Možda bi ih ugrijala kad bi se samo usudila zapaliti šibicu. Izvadila je jednu i kresnula njome u zid. Plamen je zasjao, pa ona približi ruke. Pomislila je da gori čarobnim sjajem, a onda joj se učini da sjedi pred velikom željeznom peći u kojoj je plamtjelo. Djevojčica ispruži nožice kako bi ih ugrijala, ali istoga se trena vatra ugasi. Peć nestane, a djevojčica ostane promrzla i sama, s dogorjelom šibicom u ruci. Djevojčica kresne o zid i drugu šibicu koja plane, a zid što ga je svjetlo obasjalo istanji se i postane nalik velu, pa je djevojčica mogla vidjeti u sobu. Ugledala je stol na kojemu je bio prostrt snježno-bijeli stolnjak, a na njemu je, uz otmjeno porculansko posuđe, bila vruća pečena guska nadjevena jabukama i suhim šljivama. Najbolje od svega bilo je to što je guska, kojoj su u prsa bili zabodeni vilica i nož, skočila s pladnja, pa se preko prostorije odgegala ravno do siromašne djevojčice. Ali tada šibica dogori, a djevojčica ostane sama kraj ledenoga, debelog zida. Onda zapali još jednu šibicu. Sada se našla ispred prekrasnoga božićnog drvca, mnogo većeg i ljepše ukrašenog od onoga što ga je vidjela dok je na Božić virila kroz staklena vrata kuće bogatoga trgovca. Na granama su svjetlucale tisuće svjećica, a s drvca su gledale male obojene figure kakve je vidjela u izlozima trgovina. Šibica se ugasi upravo u trenutku kad je djevojčica ispružila ruku prema njima, ali božićne svjećice još su gorjele, sve više i više u zraku, pa ih je vidjela kako titraju poput zvijezda na nebu. Onda je jedna pala, ostavljajući za sobom blistav vatreni trag.
Netko umire, pomisli Malena, jer joj je pokojna baka, jedina osoba koja je bila dobra prema njoj, ispričala da kad padne zvijezda, nečija duša kreće na put k Bogu. Djevojčica kresne o zid još jednu šibicu. Planula je, a u njezinu blistavu svjetlu djevojčica jasno ugleda svoju baku. Baka je stajala pred njom, blaga i puna ljubavi, kao uvijek. Bako, vikne djevojčica, uzmi me sa sobom. Znam da ćeš me ostaviti čim se šibica ugasi. Iščeznućeš kao topla peć, kao ukusna pečena guska i divno veliko božićno drvce. Kako bi zadržala baku, usplahireno je zapalila ostatak šibica u svežnju. Planule su poput jarkoga sunčeva svjetla. Nikad joj se baka nije činila tako lijepa i visoka. Podigla je djevojčicu u naručje, pa su u slavi i radosti poletjele sve više i više. Daleko od studeni, gladi i straha. Poletjele su k samomu Bogu. Rano ujutro našli su je kako sjedi u kutu uza zid, ružičastih obraza i s osmihom na licu, jer smrznula se posljednje noći stare godine. Novogodišnje je sunce obasjalo malo mrtvo tijelo koje je sjedilo pokraj izgorjelog svežnja šibica. Pokušala se ugrijati, govorili su ljudi, ali nitko nije znao kakve su je se prekrasne slike ukazale i u kakvu je sjaju u novogodišnjoj noći s bakom otišla na drugi svijet. Djeca koja citaju Isusa u najbolje priče postaju ljudi koji misle. Omiljene dječje priče poslušajte na Mozaikovom YouTube kanalu ili potražite na www.mozaik-knjiga.hr.